U povodu dana općine Krašić, njezin načelnik Josip Petković Fajnik te čelnici i izaslanici prijateljskih gradova i općina Zagrebačke županije položili su vijence i zapalili svijeće na spomeniku blaženom Alojziju Stepincu. Iako je sjednica općinskog vijeća bila svečana, mnogo se govorilo o temama koje i nisu baš prigodničarske. Tako se mnogo govorilo o inicijativi za ukidanje županija i takozvanih malih općina i gradova. Kako je istaknuto, bez postojanja općine Krašić, njezini stanovnici sigurno ne bi imali cjelovitu infrastrukturu, mnogobrojne udruge, ne bi bilo ostvarenja mnogih projekata. Sve ovo što radimo i što je potrebno napraviti moguće je samo uz predani rad i maksimalnu suradnju, ali i osigurana vlastita financijska sredstva. Sređivanje imovinsko-pravnih poslova i otkup zemljišta, što je kod nas uistinu velik problem, potom ishođenje svih potrebnih dozvola, donošenje planskih i strateških dokumenata, sve to iziskuje velike ljudske i posebno financijske resurse. Da bismo lakše, brže i bolje došli do svih ovih i drugih investicija u našoj općini, ali i ostalim općinama i gradovima, nužna je konačno stvarna decentralizacija na državnoj razini. Dakle, uz sve više raznih obveza koje nam se stavljaju, potrebno je da jedinice lokalne samouprave dobiju i više financijske samostalnosti. Sada je to samo ovih ni 10% sredstava koja završe na lokalnoj i regionalnoj razini. 90% i više sredstava završi u centralnoj blagajni. Svakako bi to, a ne ukidanje općina, doprinijelo bržem i kvalitetnijem napretku, boljem povlačenju sredstava iz EU fondova, te očuvanju ovih naših prekrasnih ruralnih područja koja su iz dana u dan, nažalost, i sve praznija i sve napuštenija. Siguran sam da pače da bi ova prekrasna područja naša, ali i više manje ili svih općina u Hrvatskoj su prekrasna, mogla i trebala biti već sada mjesto kvalitetnog, bogatog i zdravoga života. U našim općinama, u našem selu vidim rješenje problema, a ne nikako uzrok problema u ovoj državi. Za usporedbu samo, naš glavni grad raspolaže sa nekih 7 milijardi kuna na godišnjoj razini, a svih 428 općina 3,3 milijarde kuna. Niti pola. I kako onda s tim sredstvima ostvariti i realizirati sve ono što treba i što je potrebno i što bismo željeli? Ukidali općine ili ne, bez decentralizacije i nadalje će biti premalo sredstava na raspolaganju za sve potrebno za ljude koji žive u ruralnim krajevima. Spajanje općina nije ništa, spajanjem općina ništa se od problema neće riješiti, jer ako netko kaže da ima previše općina, indirektno kaže i svima nama da ima previše dobrovoljnih vatrogasnih društava, da ima previše nogometnih klubova, da ima previše kulturnih i svih ostalih udruga na područjima koja pokrivamo. A recite, tko može bolje i tko može kvalitetnije voditi brigu o svima njima i o svim potrebama lokalne zajednice nego njihove općine? Vjerujte mi da bez naših općina, bez života naših sela i prekrasnih ruralnih krajeva, neće biti niti našega grada, a potom neće biti niti, siguran sam, na kraju priče niti naše države ako se ovo ovako nastavi. Ako nestane selo, nestaće sa njim i ono najvrijednije, a to su duša i srce hrvatskog naroda. Nije dobro ozračje i mislim da u ovom trenutku moramo i sa ovoga mjesta i na ovim svečanim trenucima poruku poslati onoga što se danas događa. Dakle, mi danas smo već dosta dugo u EU i danas imamo otvorene fondove i danas imamo ogromna sredstva koje neki stoji i čekaju. A što mi radimo? Mi se bavimo neargumentiranim raspravama o beznačajnim stvarima. Mi se bavimo jer će li ima 5 općina, 10 općina, 20 općina, jer ćemo županije 5, jer ćemo 7, jer ovo, a ništa za to nismo napravili. Ja sam rekao 1000 puta, ako imate jedan argument da se ukinu županije, pa ne bojte čekati, ukinuti ih danas navečer. Ali nam recite što ćemo time dobiti. Mi se, ljudi, trebamo baviti onim što je pred nama. Pred nama je jedna zajednička akcija u kojoj moramo povući ova sredstva.
Pred nama je zajednička akcija da fondovi EU ne budu samo zaključeni sefovi, nego da imamo ključe u rukama kada idemo tamo. Ali mi to očito ne radimo. I onda kažu, ajdemo ukinuti županiju, ajdemo ukinuti općinu. Ajmo nešto analizirati. Tko je u ovom razdoblju, iako se malo povuklo, u stvari sva ta sredstva iz europskih fondova je povukao. Znate ko? Općine i županije. Općine i županije. Mi smo radili projekte, mi smo se borili za svoje područje i mi smo povukli sredstva. Oni drugi nisu. Kad sam bio u Pisarovini, govorio sam o tome kako tad smo čekali vladu i kako sam rekao da ona prošla vlada nije bila vjetar u leđa, nego nas je kočila. I nadao sam se da će doći vlada koja će nam sada biti vjetar u leđa. Ja se i dalje nadam da ona to je. Ali ove neke rasprave koje su ovih dana ponovo aktivirane su totalno besmislene. I nemaju nikakav argument. Nema čovjeka, rekao je način, koji bolje pozna problem u Krašiću od njega i od vas koji tu živite. Nema nikoga će bolje prepoznati one probleme koje imate i ko će se boriti da se nešto dogodi. Kad napravite cestu, pa ne nosite ju nakon mandata kući, nego ostane tu tim ljudima. Ne mogu ja iz Vrbovca znati što treba Krašiću. A županija isto tako jako dobro zna i može povezati svoje gradove i općine, može im pomoći, to Zagrebačka županija radi. Međutim, ono što isto tako točno je načelnik je rekao, mi smo već zadnjih 10-15 godina puna usta decentralizacije. Pričamo o decentralizaciji, a nismo jedan jedini zarez u tom smjeru pomaknuli. Veli, nema općina novaca. Pa normalno da nema kad se uzme centralna država. Treba općini spustiti novce koji pripadaju i onda reći da li se može ili ne može održati. A ne i županiji kao i općinama svaki dan nametati nove namete, svaki dan davati nove poslove i prozivati da dobro ne rade. A i to nije točno jer sve poslove koje smo mi kao županija preuzeli opet od centralne vlasti radimo bolje i učinkovitije. Pa normalno zato što smo uvijek s tim ljudima i zato što ih možemo drugačije i bolje kontrolirati. Samo jedna usporedba. Županije do legalizacije, tu smo nešto ljudi na privremeno zaposlili jer je to posao 2 godine, moramo to što prije napraviti, su imale sve skupa 1800 ljudi. U agencijama su brojali do 40.000, onda su prestali, dalje nisu dali brojati. A ne znam šta, a što te agencije rade? Ja iskreno ne znam, ali ne znam ni oni, u tome je problem, koji su tamo. Javno priznanje općine Krašić za uspjeh u gospodarstvu primio je Josip Rajaković. Njegova tvrtka je izrasla iz male bravarske radionice u tvrtku sa 60 zaposlenih i izvozi u Švicarsku, Austriju, Njemačku. U ovih svih 20 godina uvijek smo se odricali danonoćno, borili se isto sa svim problemima i ovakvim i onakvima i uvijek smo rasli. Uvijek smo rasli i svih tih 20 godina smo uvijek pozitivno poslovali. Prepoznali smo kupce, eto i danas, na dan, ovaj dan koji je, i dalje rastemo i želimo zaposliti nove ljude, ali nažalost nemamo ih. Nemamo stručnog kadra koji bi nam trebao da bi dalje zapošljavali, da bi više proizvodili. Tu se pomoć ne može. U sklopu dana u općine održana je biciklijada, te su podijeljena priznanja najboljim vinarima Krašića i Vivodine. Tijekom prije podneva održana je procesija od kuće u kojoj se u Brezariću prije 118 godina rodio blaženi Alojzije Stepinac. Kao jedna zajednica koja se odupire, rekao bi, mnogim tim provalama, a temelji se na ljubavi, je zajednica obitelji. Ovdje smo, evo, kod ove kapele Svete obitelji. Obitelj se odupire. I mnogo puta, kada dođe do neke nesporazuma, ako ta obitelj počinje moliti, onda se odupre, onome što nije dobro, odupire se zloči, odupire se zlu, a dobro nadvladava, nadvlada ljubav. Tu u obitelji uvijek je velika uloga majke. Mnogim nazočnima bilo je čudno što u ovoj propovjedni velečasni kućan nijednom riječju nije spomenuo
dan rođenja blaženika, budućeg sveca Alojzija Stepinca. U sklopu dana općine Krašić svoju su svečanost održale i krašićke mažoretkinje. U mimohodu i na smotri pod velikim šatorom nastupile su i mažoretkinje iz susjednih prijateljskih društava. Lasinski vatrogasci svečano su proslavili blagdan svetoga Florijana, nebeskog zaštitnika vatrogasaca i vatrogastva. Vatrogasna zajednica Lasinje ima 42 operativna vatrogasca te brojne podupirujuće članove i mladež. Svetu misu je predvodio velečasni Stjepan Bradica te je održan mimohod. Sestre i braćo, evo već sada možemo zahvaliti dragom Bogu što nam je dao ovako lijepo vrijeme da možemo vani, dakle, imati svetu misu, da danas možemo proslaviti svetog Florijana, a sestre i braćo, meni danas pada u zadatak, dakle, evanđelja nedjeljna, radi se kako Isus nas želi učiniti jedno u slozi, a drugo, majčin je dan, a treće, sveti Florijan. Dakle, sestre i braćo, ima toga puno o čemu danas treba govoriti. Ja ću sada par riječi reći o svetom Florijanu koji je bio vojnik u Austriji, koji je bio vjernik, od kojeg su tražili da se odrekne sebe i svoje vjere i da dade svoj doprinos, odnosno da dade pohvalu i poklon poganskim bogovima. On je to odbio i toga je, sestre i braćo, koštalo neizmjerno mnogo muke, toga je koštalo batina, prebijanja i završio je život tako da su ga bacili u rijeku Enz 304. godine. Sestre i braćo, od tada taj divni čovjek, vojno lice, danas kažu da vojna lica su dosta pohvaljena, nisu sva, sačuvaj Bože da bi tako bilo, ali vidite, on da bi oni mladi vojnici imali snagu, uzor, on nije htio, dakle iz ljubavi prema Isu Kristu, nije htio žrtvovati poganskim bogovima, nego on je ostao vjeran Isusu Kristu i ta vjera mu je učuvala slavu, evo sve do danas, 2016. godine, a i dok će biti vijeka. Pa sestre i braćo, mi se danas pokajmo, molimo zaštitu svetog Florijana nad naše vatrogasce, a neka nas napose brani da nam kuće budu pošteđene, da nam domovi budu, sestre i braćo, uščuvani, ali da i mi znamo živjeti pod njegovom uzoru. Veličasni Bradica je u propovjedi istaknuo kako će nam jedinstvo s Bogom omogućiti savladavanje svih poteškoća s kojima se susreće današnji svijet. Ako i mi imamo to jedinstvo s Bogom, onda nećemo nikako posegnuti za nečim zlim, za nečim s čim bi ljudima pakosili, s čim bi ljude jednostavno rastavljali, nego uvijek ćemo birati ono što će ljude sjedinjavati. Znate, sestre i braćo,
Zato svaki bi na svojem mjestu morao odraditi ono zašto je postavljen. Ja ću najprije reći, ja kao svećenik moram odraditi ono što je moj posao. Ono što je moja dužnost. Ono što mi moja vjera zapovjeda. Ono što je moj poziv. Služiti Bogu i ljudima. Jedna majka i otac moraju izvršiti ono što je njihov poziv i što oni moraju, dakle, učiniti da im djeca budu dobra i sretna. Jedan službenik na svojem radnom mjestu, on također mora izvršiti svoj posao. Ma i jedan seljak, dakle, mora na svojem polju izvršiti da ne bude raslo kupinje i ne znam i sam što. Svaki mora biti uključen da čini i izradi svoj dio koji mu je povjeren. Znate, sestre i braćo, ja sam vam puno puta ono znao reći, kaže, to donekle bi sada značilo da onaj kralj imao 7 sinova i da im je rekao, doneste svaki po jedan prut i sve i zajedno svežite, i onda im je rekao, sad ti prelomite. I nisu im mogli prelomiti. Zašto? Jer je bilo 7 svezanih prutova koji su bili tako jaki i čvrsti i niko ih nije mogao prelomiti. A onda im je rekao, sad razvežite, pa sad lomite jednog po jednog. I odmah su ih prelomili. Sestre i braćo, nejedinstvo u obitelji, nejedinstvo u selu, nejedinstvo u župi, nejedinstvo u općini, nejedinstvo u bilo kojoj instituciji, znajte dobro da to onda vodi k rasulu. Ja sam rekao da je danas i majčin dan. I ne bi bilo lijepo da zaboravimo majke koje su do sada tako divno, većina majki odgajala svoju djecu. Ali želim potaknuti da i dalje majke i očevi budete takvi da iza sebe ostavljate produženi, dakle, svoj produžetak, a to je u dobrim sinovima i kćerima. Ako budete iza sebe ostavljali dobro potomstvo, znajte dobro da će u budućnosti Lasinja lijepo i sretno živjeti. Znate, ko je zaštitnica majki i obitelji? Marija? Marija je trpjela i strahovala, tugovala i plakala, srca probodena tugom, živjela je kao i sve druge žene i majke. Voljela svoga sina Isusa, pratila ga je do pod križ. Tako bi učinile većinom sve druge dobre majke i žene. Bila je puna milosrđa i voljela sve. Molila pobožno i dugo razmišljala o Isusovim riječima. Jučer sam na vjenčanju rekao da je rekla u Kani, činite što vam moj sin kaže. Budite mu poslušni, jer Marija uvijek vodi boljitku. I naša Hrvatska Mariju u nekim mjestima zove početak boljega svijeta, početak boljega života. Dolazi se po majci, dolazi se po Mariji. I vidite, sestre i braćo, bila je puna kreposti, bez mana. Samo 2 puta se izdvojila od ljudi, a to je kad je u Aninoj utrobi začeta bez grijeha i onda kada je joj je tijelo uzneseno na nebo, dakle, na dan njezinog uznesenja. Sestre i braćo, u čemu je Marija još jako, jako utjecajna? Ona je mogla sve stvarati, jer je bila neprestano u dodiru s Bogom. Majke, očevi,
Da li i vi to možete pripisati sebi? Da ste stalno u dodiru s Bogom? Da Bog može svoje milosti, svoje nadahnuća, svoju dobrotu, svoju ljubav, sve ono dobro koje u Bogu postoji, da može pretočiti u vas? Jeste li za to otvoreni? Da li to Bog može učiniti preko vas? Sestre i braćo, to mora svaki sebi odgovoriti. I ako nije tako, znajte dobro da činite nešto što će vam se kasnije s jednom gorčinom vraćati. Nećete uvijek biti pokretni, nećete uvijek biti mladi, nećete uvijek moći hodati kao što hodate sada. A što ako niste naraštaj mladi odgojili da imaju ljubavi prema onima koji su nemoćni, stari, slabi, izmučeni, istrošeni? Znate, da li vam djeca mole? Da li vi molite? Da li vam djeca dolaze na misu? Da li vi dolazite na misu? Da li, a svaka misa je susret s Kristom. Sestre i braćo, znajte dobro, jučer nam je govorila bivša ministrica Ljilja Vokić i nama svećenicima, ne jučer nego prekjučer petak, biskup sisački je upravo htio nju pozvati da nama svećenicima progovori jedna žena i majka. I onda ona je rekla, kaže, znate što, ako muž ide na misu, onda djeca idu na misu 40 i više posto. Ako majka ide na misu, ide oko 30%. Ali i ona kaže, ali znajte dobro, ali i ja sam svojoj djeci rekla, djeco, neka znadete da vi morate nastaviti moj život, moje djelo, moj i vašega oca. I kaže da su sva, petero djece ima. A kaže ona, svi su, ali mlađi je nešto nekamo upao u nekako loše društvo. I kaže ona njemu, pozvala ona njega i kaže, a mladić, sine, ja sam pobjednica, nisi ti. Ja sam te 9 mjeseci pod srcem nosila. Ja sam te odgojila. Ja sam bila s tobom onda kad si trebao pomoć i danas sam s tobom. I kaže ona, ja nisam dala da moja djeca budu negdje po danu i po noći, a da ja ne budem zato znala. Majke, što vi kažete na to i očevi? Da li znate svi gdje su vam djeca? I kaže ona da je ona ipak i tog najmlađeg sina, to mi je rekla, kaže, ali znaš kaj, nisam te ja rodila da budeš ti po kafićima. Nisam te rodila i 9 mjeseci pod srcem nosila, a da budeš ti alkoholičar. Da budeš ti upao u drogu. Da buš ovo ili ono. Ja sam te rodila da postaneš dobar član obitelji i ovoga naroda. I ove domovine. E, kad bi takve nazore i zaključke imali roditelji diljem naše domovine Hrvatske. Sve bi bilo drugačije. U povodu blagdana Svetog Florijana vatrogascima Lasinje su na uporabu predana 2 vatrogasna vozila pogodna za gašenje vatre na otvorenom prostoru. U dobroj suradnji sa načelnikom općine došli smo do jednog trogodišnjeg plana da smo uspjeli nabaviti ova 2 vozila. Ta vozila će biti registrirana su na vatrogasnu zajednicu, kao što je načelnik i rekao, mi smo i mala općina, isto tako mala smo i zajednica i ovo će nam koristiti u svrhu
svih intervencija, posebno za požare na otvorenom. To je trogodišnji plan koji smo evo ovom prilikom ostvarili. Imamo još druge namjere, ali to ćemo vidjeti u narednom periodu. Ovom prilikom mogu se zahvaliti i svim vatrogascima na jednoj dobroj potpori, na jednoj dobroj suradnji. Isto tako suradnji između općine i općinskog načelnika. I ovom prilikom još jednom hvala svima. Ja kao glavni zapovjednik izuzetno sam sretan što smo dobili ova dva vatrogasna vozila gdje ćemo biti puno učinkoviti na operativnom planu. Od 42 operativna vatrogasa dobro će nam doći ova dva vozila, bit ćemo puno aktivniji, bit ćemo puno konkretniji, još nam imamo jednu ovoga dužnost da na ta vozila ugradimo module gdje ćemo moći na intervencije puno ozbiljnije ići i bit ćemo više učinkoviti. Vatrogasci Lasinje oduvijek imaju punu podršku svoje lokalne samouprave. I zaželio bih da što manje imaju vatrogasnih intervencija, a da budu što spremniji za, ne daj Bože, bilo kakvu intervenciju za dobrobit naših mještana i ljudi u široj našoj općini. Evo danas, sretan sam što smo danas mogli na dan Svetog Florijana ovdje na Svetoj misi i blagosloviti dva nova vozila. Ova vozila su samo dokaz da smo radili 3 godine na dobrom projektu općina Lasinja i vatrogasna zajednica Lasinja, da smo uspjeli ostvariti naš san, a to je da pomladimo vozni park vatrogasne zajednice i dobrovoljnih vatrogasnih društava u općini Lasinja. Zasigurno da je ovo veliki događaj za nas, mi smo mala općina, uzeti ovako dva prekrasna terenska vozila koji će u svakom slučaju biti korisni iz razloga što ćemo biti puno operativniji, sposobniji i brži za izlazak na intervencije. Ovom prigodom moram reći i čestitati svojim vatrogascima još jednom na današnjem danu, na danu Svetog Florijana, a isto tako im čestitam i na dosadašnjem radu u vatrogastvu i u svemu onome što su pridonijeli ovih godina za zaštitu mještana, građana, općine Lasinje i šire. I ova vatrogasna vozila koja su predana na uporabu vatrogascima planirana su u programu rada vatrogasne zajednice u kojemu se vodi računa da budu uvijek spremni za intervencije. Motokros stazi u Rakovom potoku u nedjelju 15. svibnja održan je 25. memorijal Kreše Purića koji je ujedno i otvoreno prvenstvo Hrvatske. Spretne vozače nije mogla zaustaviti ni kiša koja je lijevala gotovo cijeli dan u nedjelju i stazu toliko natopila da se druga utrka nije mogla ni održati. Vožene su sve kategorije. Pobjednik u klasi MX Open je Matija Kelava, u klasi MX 2 250 kubičnih centimetara Edin Halilović te pobjednik među veteranima Drago Marović, svi motokros klub Marović Rakov Potok. Pobjednik u klasi MX 65 kubika je Matija Šterpin iz Jaskanskog Kreatora. U klasi MX 85 kubičnih centimetara pobjedio je Dominik Piškor iz motokros kluba Karas Team. Pobjednik od veterana A je Danko Brajim iz motokluba Jaska. Danas se vozio 25. memorijal Kreše Purića, to je bio naš vozač u Samoboru i počeli smo održavati taj, evo ovo je sada jubilarni 25. Vrijeme nam nije baš bilo previše naklonjeno, ali mi smo ipak to odvozili i mi smo napravili ono kaj smo zamislili.
uz svu tu kišu i vremenske neprilike mi smo ipak završili uspješno današnji dan. Bilo je problema malo kaj se tiče sa drugom vožnjom jer staza nije mogla izdržati toliku kišu jer padala je cijelu noć i evo do malo prije, tako smo imali velikih problema i žiri na čelu sa delegatom su odlučili da staza nije spremna za drugu vožnju. Tako da su se bodovale, jedna vožnja se bodovala i to je ušlo u rezultate za otvoreno prvenstvo Hrvatske. S obzirom da smo imali vozače iz Slovenije i iz Hrvatske, bodovalo se za otvoreno prvenstvo Hrvatske. A onaj gospodin kaj se rasipao, jel mu je... Pa imali smo jedan malo žešći pad, kak mi to velimo, ali na hvala Bogu završili je sa većom štetom na motoru nego na vozaču, hvala Bogu, eto. Malo je nogu i nije niš, u biti već u četvrtak nastupa u Kozarevcu dalje. Staza u Rakovom potoku spada među najatraktivnije i omogućuje skokove motorima duže od 40 metara. Svojemu pokojnom vozaču, samoborcu, poginulom hrvatskom branitelju Kreši Puriću, motokros klub Marović iz Rakovog potoka odužuje se na dostojanstven način i s pijetetom. Njemu u spomen 25. godinu zaredom priređuje se ovaj memorijal, motokros utrka koja okuplja na stazi Drage u Rakovom potoku ponajbolje vozače iz Hrvatske i susjednih zemalja, a nastupili su i karlovački motokros vozači. Nedjeljna utrka bila je ujedno i otvoreno prvenstvo Hrvatske. Staza Drage u Rakovom potoku omogućuje vratolomije i rekordno duge skokove motorima. 25. motocross memorial na stazi u Rakovom potoku okupio je trkačku elitu i donio uživanje zaljubljenicima u šport koji se opet vraća na domaću scenu, što potvrđuje čak 14 motocross staza koliko ih ima u Hrvatskoj s potrebnim licencama i uvjetima za održavanje utrka. A da je tako, posvjedočit će i sajam mogućnosti održan u Samoboru na kojemu su bili i predstavnici motocross kluba Marović iz Rakovog potoka, te svojim predstavljanjem motorističkih vještina privukli mnoge posjetitelje. Koji će nam reći, to će mladi vatrogasci Bili su tu i pobjednici 25. memorijala Kreše Purića i otvorenog prvenstva Hrvatske na stazi u Rakovom potoku iz tog motocross kluba. Kako si bio plasiran na ovoj posljednjoj utrci u Rakovom potoku? Pa na posljednoj utrci u Rakovom potoku vozila se jedna vožnja i u toj jednoj vožnji ja sam završio kao prvi. I malo opišite tu stazu, čini mi se da je vrlo zahtjevna, da je vrlo teška. Pa staza je zahtjevna na biti između potoka i Blago na brdu. Bilo je dosta plato, bilo je, ajmo reći, jako zahtjevno. Ali staza kao staza je dobra, ima tak nekakvih elemenata i sve mu bilo je dobro. A što se tiče samoga motokrosa i tako, recite, u kakvu školu idete, završili ste i mislim, kako, je li se uspijete, tu treba i trenirati i tako dalje? Pa to da, to bi trebalo biti od malena, kad se uđe u to, raditi po nekakvom dobrom programu. Ja radim u MX Academy Rens No. 1 s trenerom Miljenkom Pernarom, on me od malena, ajmo reći, uvukao u to, pokazao mi je, još uvijek mi pokazuje te elemente po kojima radimo. Tako da mislim, kogod da ulazi u to, da bi trebao po nekakvom programu ipak raditi. Ovako, motocross, kako bi opisali taj šport? Uspoređuju ga da je grub i težak, skoro kao rukomet, je li to tako? Pa, sport je vrlo fizički i psihički zahtjevan i grub je. Tu bude, mislim, bude ozljeda i svega, ali zato treba biti psihički stabilan i treba biti, ajmo reći, inteligentan da bi znali kako šta napraviti. Ali naravno treba tu biti doza nekakve agresivnosti da bi u tom mogli biti nekakav dobar vozač. I recite, motokros i mladi, tu treba imati i prilično novaca da bi se čovjek bavio tim športom.
Pa je, da, nažalost, sport je dosta, dosta je skupije i nema previše nekakvog poticaja, tako da bilo bi dobro kad bi se našlo ljudi koji bi se za to zagrijali, da se to malo digne na viši nivo. Ili recimo ovako entuzijasti kao što gospodin Marović. E pa da, takvih ljudi bi nam dobro došlo da organiziraju tako nekakve utrke, škole i da ljude potiču na taj sport. U svakom slučaju bolje je da se mladi bave nekakvim sportom, da nije to nekakav, nego pravi sport je motokros, nego da vise u kafićima. Pa to je definitivno, to je sport u kojem kad uđete teško izaći, zarazan je stvarno zanimljivo, puno je malih detalja, sitnica. Jako je zanimljivo i za gledatelje i za vozače, za sve, tako da kogod uđe u to pravilno neće pogriješiti. Ko vam je uzor u motokrosu? Pa sad, uzor, imam više uzora nekakvih vozača vani. To sad, ima ih više sad, ne moram nabrajati, ali većinom to su ljudi koji su u nekakvom vrhu, po njima gledam i tražim nekakve stvari koje oni rade da bi mogao i ja napraviti kao oni. Dobro, kad smo već kod stranih vozača, gdje je naš hrvatski motokros? Aha, pa u hrvatskom motokrosu bilo je tu dobrih vozača, bio je, ne znam, tipa Nenad Šipek, Bolšec, tu je Marović, on je jedan naš veteran, to su vozači koji su tome duže, tako da ono, oni su tu u nekakvom vrhu, kao nekakve legende, ajmo reći. Iz susjedne Bosne i Hercegovine dolazi pobjednik u klasi NX2 250 kubika. U kojoj kategoriji voziš i kako si prošao na zadnjem nastupu u Rakovom potoku? Vozim klasu NX2, to je do 250 kubika. Zadnja utrka u Rakovom potoku bila je dosta blatnjava, ali uspio sam uzeti prvu poziciju. Ja sam da je bila samo jedna utrka zbog lošeg terijena. Super je bilo, to je motokros blato, moramo voziti. Reci, u kakvu školu ideš, jesi završio? Idem u treći razred srednje škole, pošto živim u Bosni, tamo idem u školu i vozim za hrvatski klub iz Zagreba, Hrvatska. I reci, kako ti je to? To je dosta i naporno, znači i treninzi, gdje treniraš? Da, dosta je naporno, pošto puno putujem. Inače treniram kod svoje kuće, tamo imam stazu. Kad sutrke putujem u Hrvatsku, a nekad dođem i na trening tu, Rakov potok na domaću stazu. Evo, imamo priliku onda doznati kako je s motokrosom u našoj prijateljskoj Bosni i Hercegovini. Pa, u Bosni i Hercegovini motokros je dosta na lošijem stanju nego u Hrvatskoj, zato što nema puno vozača, ni puno staza. Tako da, samo tri utrke imamo i malo se vozi. Ali opet održava se nekako. Kako gledaš na taj motošport, posebno na motokros? To je naporan sport, to je opasan sport. Pa motokros jeste naporan i opasan sport, ali to je sport koji se mora prije svega voliti, tako da bi se mogao i voziti. Ko nema volju i ljubav prema tome, ne može ni voziti tako lako. Normalno mora tu biti sponzora malo i tako da bi se održavalo. Nije tako baš jeftino. Kako ocjenjuješ ovu stazu u Dragama? Ona mi se čini vrlo strma, pa još kad je onako mokra kao na zadnjoj utrci. Pa staza u Rakovom potoku je dosta dobra, ona ima sve elemente dobre staze, tako da je jedna mjena od najboljih u Hrvatskoj. Blato, kiša, smeta, ne smeta? Pa blato i kiša, to je sastavni dio motokrosa, tako da moramo voziti po tom. Ne može sve biti kako treba. Dobro, je li kad voziš ti težiš malo egzibicijama ovom onom ili voziš ono kako se može? Pa, prilagođavam se, tako da moram voziti kako mi teren određuje se. Naj
Najmlađi sudionik memorijala Kreše Purića u Rakovom potoku bio je mali jaskanac Dario Plantaš i u Samoboru se predstavio svojim vozačkim vještinama. Vozimo kategorije MX-50. I reci mi, kako ti je ono kad sjedneš na motor? Pa, super. Je li voliš juriti, voliš brzinu? Da, puno. A je li, kako ideš? Ideš i u školu i voziš. Kako to uspiješ sve skupaj? Pa, kad je popodne škola, idemo ujutro, a kad je ujutro škola, onda idemo popodne. Na trening? Da. A gdje treniraš inače? Pa, tamo gdje trener kaže. Gdje? Tamo gdje trener kaže. A i koliko puta na jedan treniraš mjesečno? Pa svaki dan. Nakon gorske službe. Svaki dan vozi. Da. A reci, ko ti je nabavio motor? Pa trener. Trener ti je nabavio motor. Da. Aha, i kad, recimo, jel se razumiš u motor, ono? Pa da, volim ga od malena. Znaš gdje je svječica, gdje je kurbla? Da. I koju si najveću brzinu vozio? Pa, ne znam. Ne znam. A reci, a koliko si dugačko letio kao vozač na onoj stazi? Da li je to samo, negdje 12 metara. I je li te malo strah bilo? Ne. I promijeniti odnos zajednice. Ne ustrašio si? Da. Jurnjava stazom Drage u Rakovom potoku može se nastaviti. Na raspolaganju je prvenstveno mladima koji se žele baviti ovim atraktivnim športom. Naravno, osim volje, potreban je odgovarajući motor za motokros, ali i sklonosti i prirodna nadarenost za kročenje benzinskih oktana na stazi koja priznaje samo hrabre i spretne.